Na sjeverozapadu Hrvatske, između planina Ivančice, Ravne Gore i Kalnika, omeđena rijekama Bednjom i Dravom, smjestila se Varaždinska županija. Središte Varaždinske županije jest barokni grad Varaždin, grad pun povijesti i kulture. Novigrad je poznati kao grad koji voli bicikle, a Varaždinska županija je pravi biciklistički raj sa dobro osmišljenim biciklističkim rutama. Ovu bajku koju vam predstavljamo tako možete doživjeti i na biciklu. Upoznajte grad Varaždinske toplice, u kojem se nalaze najstarije termalne toplice u Hrvatskoj. Osim po toplicama, ovaj prekrasan gradić u samom središtu grada čuva jedan od najznačajnijih kontinentalnih arheoloških kompleksa, iskopine rimskog termalnog kupališta iz doba rimskog cara Konstantina iz drugog stoljeća. Podno Ivančice, najviše planine Hrvatskog Zagorja, u čijoj okolici se nalaze nezamislive prirodne ljepote, smjestio se i čaroban gradić Ivanec. Ivanečki kraj zabilježen je na svim arheološkim kartama svijeta kao jedno od prvih boravišta ljudske vrste. Najranija prošlost grada vezana je za viteški red Ivanovaca, po čemu je grad i dobio ime. Ovaj prelijepi kraj je stvoren za šetnje. Šetajte šetnicom Ivanečki mlinarski put uz potok Bistricu. Posjetite stare mlinove koji pričaju priču o prošlosti dok nad vama bdiju dobri vitezovi. Vitezovi su živjeli u dvorcima, a ono po čemu je Bednjanski kraj ili općina Bednja najpoznatija je veličanstveni dvorac Trakošćan. Bilo da ste ljubitelj povijesti ili ne, ovaj dvorac nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Posjetitelji iz cijelog svijeta dolaze se diviti njegovoj ljepoti. Proljeće, ljeto, jesen ili zima, svejedno je kada ćete ga posjetiti. Ovaj bajkoviti dvorac oduševit će vas u svakogodišnje doba. Želite li provesti više vremena i uživati u ovoj nevjerojatnoj idiličnoj ljepoti, krenite poučnom stazom Put Vila iznad jezera. Poučne ploče koje se nalaze u samu stazu pružit će vam puno zanimljivih priča, a vile će vas pratiti na tom putu. S vilom na ramenu krenite u centar svijeta. Legenda kaže da je Ludbreg centar zemlje i da se crtanjem kružnica po geografskoj karti s Ludbregom kao ishodištem vidi da se na svim obodima tih koncentričnih kružnica vide svi veliki gradovi. Stanite u centar svijeta i uvjerite se u istinitost starog vjerovanja kako su u davno doba upravo s ovog mjesta upisani krugovi zemaljski. Među pitomim bregima ovog prekrasnog kraja smjestio se Novi Marof, poznat po majstorima kista i platna, poput velikog hrvatskog umjetnika Ivana Rabuzina, koji je stvarao maštovite krajolike. U kulturnom centru Ivan Rabuzin izložena su njegova djela. Nakon svih priča i ljepota upoznajte ljepotu i čaroliju čudesne lepoglavske čipke, za koju se vjeruje da su ju prije više stoljeća u Hrvatsku donijeli pavlini, i doznajte koja je posebnost Lepoglave i njezine okolice. Lepoglavska je čipka 1937. godine nagrađena zlatnom medaljom u Parizu, 1939. brončanom medaljom u Berlinu, 2009. dobila je zlatni orden čipke u Estoniji i 2011. godine na čipkarskom festivalu u Rusiji osvojila je prvo mjesto. Nakon prekrasnih šetnji i priča okrijepite se bogatom ponudom tradicionalno spremljenih jela ovoga kraja. Varaždinsko zelje, zagorski puran, varaždinski klipić su zaštićeni proizvodi na razini Europske unije. Želite li provesti više dana u ovoj bajkovitoj županiji, birajte smještaj po svojoj mjeri. Hotelski i privatni smještaj oduševit će vas svojom ponudom. Birajte od hotela sa 4 zvjezdice, vila, apartmana i kuća za odmor. Čekamo vas!